Dobrodošli u Super Games. Danas ćemo igrati GTA 5. Nastavit ćemo vježbanje. Završili smo vježbanje iz teretane iz zadnje epizode. I evo ga, sad idemo malo raditi neke druge stvari. A ovdje je Julian. Ja Atomic Power i ja Perec. Woo! Ovo je samo za mene. Samo moj. Vidi, da se prčiš koji zna. Uđi unutra. No! Zaštitit ćemo ga. Došli smo se oprostiti našeg najboljeg prijatelja. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak, fresh poison each week. Ko je to bio? Bježim čas! Lovit ću se! Ovo je naša nova prijateljica. Ja mislim da se zove Jane. Jel tako nekako? Zaboravio sam ime. Tek jučer sam sinoć upoznao 5 ujutro u noćnome klubu, tako da sve se zbrkalo. A ona očito se boji kad ovako grozno kočim, vidite, odmah je zlo, vidite, stalno je zlo. Šta ona to pokušava? Možda je zbilja zlo. Da je kupim vrećicu u dućanu. Ne, dobro sam. Si dobro? Dobro. Idemo mi. Upoznali smo neke vrlo zanimljive prijatelje. Ovdje sjedi, pije. Pustit ćemo neka pjesma. To nam oni pjevaju. No, jebi ga glavu za glavom u zidu. Prijatelju, da ti pomogne. Je bolje. Prijatelj. Sad je cijela glava. Gospodine, možete li požuri? Atomic, prazan je već se. Ma kragu, onda i veca ima i šaljava. Pisat ću ovdje u rijeku. No, međutim, idemo se prvo malo proloziti, malo sam puko previše. I sada, ja sam trijezan vozač, znate. Ali rekao da me nikad ne pije. Ti zretnuti, jebeo ću kičmu slomit, jebe ti kosmondijski svet, jeb. Ček.
Kosmon diski, sve ti jebe. Oj, djeco, skinte ga hebe. Evo ga, ovdje smo se sakrili od kiše, kao što vidite ovdje je isto neki glitch, prokišnjava. I to je bilo sve za ovu epizodu Super Gamesa, odjavljuju se Julian, Ja. Atomic Power. Perecko je bio taj ja i doviđenja.